Dragi učenici, dobrodošli u novu video lekciju iz geografije. Ja sam Ivica Borić, a danas učimo tlo. Naši današnji odgojno-obrazovni ishodi su: navodi definiciju tla, opisuje glavne čimbenike nastanka tla, objašnjava važnost tla, navodi glavne vrste zonalnih i azonalnih tala, s pomoću karata obrazlaže geografsku raspodjelu glavnih vrsta tala u svijetu i u Hrvatskoj, razlikuje osnovna obilježja i gospodarsku vrijednost glavnih vrsta tala, analizira procese degradacije tla. Na samom početku video lekcije definirajmo tlo. Tlo je rastresiti površinski sloj na zemljinoj površini. Nastaje trošenjem stjenovite podloge, djelovanjima iz atmosfere, litosfere, hidrosfere i biosfere. Interdisciplinarna znanost koja se bavi proučavanjem tla naziva se pedologija. Važnost tla je velika. Ono je ponajprije važno kao osnova za uzgoj biljaka nužnih za rast i razvoj svih bića na zemlji. Stoga nije slučajno da su u svim dijelovima svijeta, pa tako i u Hrvatskoj, prostori plodnog tla gusto naseljeni, a često su i jezgre naseljavanja. Tlo pohranjuje, ali i filtrira vodu, te omogućuje biološko kruženje tvari. Tlo je izvor sirovina za neke industrijske djelatnosti. Tako se stoljećima kao izvor energije upotrebljava treset. Pjesak je sirovina za proizvodnju stakla, a pojedine su vrste glinenih tala sirovina u keramičkoj industriji. Postavit ćemo jedno pitanje. Mogu li se poljoprivredne kulture uzgajati bez tla? Razmislite da li je to moguće. Možemo li biljku, neku poljoprivrednu kulturu, uzgojiti, a da ne koristimo tlo? Biljke se, pa tako i poljoprivredne kulture, uistinu mogu uzgajati bez tla i to se naziva hidroponski uzgoj. Hidroponski uzgoj kao jedna inovativna tehnika uglavnom je raširena u razvijenijem dijelu svijeta, a najveći dio svijeta i dalje biljke proizvodi na tradicionalan način, dakle na tlu. Hidroponski uzgoj je u biti uzgoj biljaka u zaštićenom prostoru, primjerice u nekom plasteniku ili stakleniku koji ima grijanje, bez tla i isključivo u vodi, što omogućuje uzgoj biljaka tijekom cijele godine. Posađene biljke ne dolaze u dodir sa štetnicima i bolestima, pa se troši na taj način manje novca za zaštitna sredstva, a polaže se i više brige oko okoliša. Dakle, biljke se uistinu mogu uzgajati bez tla, ali rekao sam da je taj hidroponski uzgoj uglavnom vezan za razvijenije, bogatije prostore na zemlji, dok ostatak svijeta uglavnom i dalje biljke uzgaja na tlu. Jako puno čimbenika utječe na razvoj tla. Krenimo od stjenske podloge. Stjenska podloga, možemo je nazvati još i supstrat, je glavni temelj za određivanje vrste tla. Stjensku podlogu čine brojni minerali gline, organski sastojci te svi organizmi koji žive u tlu. Klima, pogotovo temperatura, evaporacija ili vlaga, utječe na način i brzinu trošenja tla. S obzirom na to da razvoj tla traje tisućama godina, važna je i klima u prošlosti. Reljef utječe na tlo. Nagibom. Primjerice, ako je tlo nagnuto, onda je veća mogućnost spiranja. Da bi se spriječila erozija tla, tu dolazi na red vegetacija. Vegetacija svojim korijenjem povezuje i učvršćuje tlo i na taj način usporava ili onemogućuje eroziju tla. Mikroorganizmi u tlu su isto jako važni. Oni razgrađuju uginule organizme te stvaraju humus. Humus je inače smjesa organskih tvari tla, najčešće tamne boje, a jako utječe na plodnost tla. Ljudi utječu na tlo. Dakle, tu govorimo o antropogenom utjecaju koji je vidljiv u nizu postupaka kojima čovjek mijenja svojstva tla, ne bi li ih prilagodio svojim potrebama, naravno prvenstveno poljoprivrednoj proizvodnji. Utjecaj vremena je vrlo važan. Za nastanak sloja tla od samo nekoliko centimetara potrebno je prema istraživanjima oko 500 godina. Tlo se sastoji od nekoliko slojeva ili horizonata. Vaš zadatak je uz pomoć crteža kojeg vidite lijevo zaključiti koji opisi koji se nalaze desno odgovaraju pojedinom sloju, odnosno horizontu tla. Naravno, kako bi zadatak uspješno riješili, video je potrebno zaustaviti.
Evo, rješenje bi trebalo ovako izgledati, a najprije ću napomenuti da horizonti tla nisu svugdje podjednako debeli ni razvijeni. To će naravno ovisiti o čimbenicima koje smo malo prije spominjali. Najgornji sloj je sloj A. Njega ste mogli prepoznati po tamnoj boji. U njemu se odvijaju procesi razgradnje organskih tvari, čime nastaje humus. Naravno, ovaj horizont najbogatiji je organskim tvarima. Ispod njega je sloj B, koji je siromašan organskim tvarima, ali je zato bogat mineralima. Ti minerali su se nataložili iz gornjih sloja. C je sloj koji je u biti prijelazni prostor između rahlog tla i čvrste podloge, a horizont D je temeljna stijena koju ste također mogli prepoznati po boji. Prema raširenosti tla mogu biti zonalna, azonalna, ali i intrazonalna. Zonalna tla su ona tla koja su postankom vezana uz klimu. U klimatski hladnim prostorima nailazimo na tla tundre, koja su svjetlo-sive boje, bez humusa, dakle slabe plodnosti, te na podzole i sivo smeđa tla. I jedna i druga su slabe plodnosti, ali i izražene kiselosti. U umjerenim geografskim širinama česta su smeđa tla koja su pogodna za poljoprivredu, te crna tla u stepskim ravničarskim prostorima, a ta tla su jako velike plodnosti. U subtropskim i tropskim dijelovima nalazimo pustinska tla slabije plodnosti sa izrazitim manjkom vlage, dok su u vlažnim tropskim područjima crvenkasto-žuta tla, ali i crvena tla. Azonalna tla su ona tla koja se ne poklapaju s klimatskim zonama. Prva na redu su nam aluvijalna tla. Ova tla su nastala u dolinama rijeka. Radi se o riječnom mulju, obogaćenom mineralima. Aluvijalna tla su plodna tla, stoga ne čudi da su prve civilizacije nastale upravo u dolinama rijeka. Nanosi prapora ili lesa eolskog su podrijetla, a nastali su ispuhivanjem finih čestica pijeska i prašine iz glacijalnih, ali i periglacijalnih područja. Blijedo-žute su boje i odlična su podloga za razvitak jako plodnih tala. Intrazonalna tla se pojavljuju unutar zonalnih tala pod utjecajem vode i stjenske podloge. Primjer su slana tla. Slana tla se pojavljuju u prostorima gdje je isparavanje jače, ali isto tako i u prostorima gdje je voda zaslanjena ili je voda temeljica obogaćena solima. Močvarna tla nastaju pod utjecajem podzemnih voda ili zadržavanje na nepropusnoj podlozi. Renzine su plitka tla nastala na rastresitoj podlozi u humidnim područjima. Sad nam slijedi poveznica, odnosno QR kod, koja nas vodi na vježbu prostornog rasporeda tala na zemlji. Odnosno, uz pomoć ove vježbe moći ćete naučiti kako su tla raspoređena na zemlji. Naravno, radi se o osnovnim vrstama tala na zemlji. Sljedeća poveznica, odnosno QR kod, vodi vas do fotografija najvažnijih tala na zemlji, pa se možete zabaviti povezivajući fotografije sa nazivima vrsta tala. U nastavku video lekcije upoznajemo se s tlima u našoj zemlji. Krećemo od nizinske Hrvatske. Zadatak se sastoji od toga da na pedološkoj karti prepoznamo koji prostori pripadaju kojoj vrsti tla. Krećemo od Crnice. Pa vi je pokušajte pronaći na pedološkoj karti. A ja ću vam reći da je Crnica najplodnije tlo, nastalo je na lesnoj podlozi, a les je, kao što smo već i čuli u video lekciji, dobra podloga za nastanak vrlo plodnih tala. I na Crnici se uzgajaju razne poljoprivredne kulture, između ostalog i žitarice. Eto, probajte sad zaključiti koji to dio Hrvatske bi trebao po ovom opisu imati Crnicu. Sljedeća skupina tala su smeđa tla na laporima i smeđa kisela tla te isprana tla. Ovo je skupina manje plodnih tala, teža su za obradu od Crnice, ali se također koriste za poljoprivredu. Doduše zahtijevaju veći utjecaj čovjeka koji onda dodaje umjetna gnojiva. Koji bi to dio nizinske Hrvatske mogao imati smeđa tla?
Pogledajmo sljedeću skupinu. To su močvarna tla, nizina i riječnih dolina, ali i aluvijalna tla. Ova tla su česta uz rijeke, odnosno javljaju se na polojima. Dakle, pronađite sad na pedološkoj karti gdje je Crnica, gdje su smeđa tla, a gdje bi to mogla biti močvarna, odnosno aluvijalna tla. Vjerujem da je najjednostavnije bilo pretpostaviti koji su prostori Crnice u nizinskoj Hrvatskoj, budući da sam vam rekao da je Crnica najplodnije tlo, te da na njoj između ostalog se uzgajaju žitarice. Pa to je onda naravno prostor krajnjeg istoka Hrvatske. Eto, tu nam je Crnica, krajnji istok Hrvatske. Što se tiče močvarnih i aluvijalnih tala, rekao sam da se javljaju uz rijeke, pa onda ni njih nije bilo teško pronaći, upravo uz rijeke i njihove poloje. Pa pogledamo na pedološkoj karti da su uz rijeke močvarna, odnosno aluvijalna tla. I na kraju ostaje nam skupina smeđih, odnosno ispravnih tala, koji su onda prisutni na ostalom prostoru nizinske Hrvatske, koji ne uključuje Crnicu, a ni močvarna, niti aluvijalna tla. Uz pomoć pedološke karte Hrvatske upoznat ćemo tla u Gorskoj i u Primorskoj Hrvatskoj. Smeđa tla i crvenice na vapnencima i dolomitima, miješane s kamenjarom, su dominantna tla i u Gorskoj i u Primorskoj Hrvatskoj. Ta tla su na prostoru vlažnije klime Gorske Hrvatske uglavnom isprana, te zbog toga smanjene plodnosti. A kako bi se agrarno vrednovala, ova tla se trebaju dohranjivati. Pogodna su za rast šuma. Skeletna tla koja se javljaju na ogoljenoj krškoj podlozi sadrže dosta kamenih ostataka. Crvenica kao plodno tlo javlja se najviše u Istri, ali i u izoliranim područjima Gorske Hrvatske, te u poljima u kršu i drugim depresijama poput ponikava u Primorskoj Hrvatskoj. U Primorju su ljudi stoljećima skupljali i suhozidima ograđivali tlo, pa su tako nastala antropogena tla. Vidimo ih dakle na pedološkoj karti. Značajni prostori plodnog tla su i flišna područja smeđeg tla. Ta područja su najraširenija na prostoru Vinodola, ali i otoka Krka, Raba, Paga, te na prostoru Ravnih Kotara, prostoru Kaštela i Konavla. U prostoru Primorske Hrvatske možemo naići i na močvarna tla, primjerice u prostoru Delte Neretve ili Mirne u oko rijeke Mirne u Istri. Slijede nam dvije fotografije bitno različitog krajobraza u našoj zemlji. Prva, lijeva, nam pokazuje suhozide koji su se gradili u Primorju kako bi se spriječila klizišta, poplave, erozija tla, ili da bi se povećala biološka raznolikost i stvorili odgovarajući mikroklimatski uvjeti za poljoprivredu. Umijeće suhozidne gradnje prepoznalo je UNESCO i ono je suhozide uvrstilo na popis nematerijalne baštine čovječanstva. Desna slika nam prikazuje istočnu hrvatsku ravnicu, prostor Crnice nastale na lesu, koji predstavlja najznačajniji agrarni prostor u našoj zemlji. Proučit ćemo dvije fotografije i odgovoriti na pitanje koje opasnosti prijete tlima na njima. Kod prve fotografije tlo se nalazi na padini. Tu može doći do obilnih kiša koje mogu isprati gornji plodni sloj tla, u čemu kiši može pomoći sila gravitacije, budući da je ona jako izražena na padinama. U konačnici moglo bi doći do erozije tla, koja bi bila intenzivnija ako bi padina bila bez vegetacije, te ne bi bilo korijena koji bi čuvali tlo od erozije. Zbog sječe šuma, mnoge su planine u našem Primorju ostale bez tla. Na drugoj fotografiji možemo primijetiti kako se radi o intenzivnoj poljoprivredi, za koju vjerovatno možemo i pretpostaviti da koristi razna kemijska sredstva da bi povećala rodnost usjeva.
Unošenje različitih kemijskih sredstava u tlo i korištenje mehanizacije također se može ubrzati erozija tla, te tako smanjiti njegova plodnost. Ova nam fotografija prikazuje navodnjavanje. Navodnjavanje isto tako može biti problem. U nekim područjima tlo je upravo postalo slano i manje plodno zbog navodnjavanja. Problem nastaje ako je voda kojom se navodnjava zaslanjena, što će utjecati na promjenu svojstva tla, to jest smanjit će se plodnost tla. Procese negativne koje smo spominjali kroz ove fotografije se odnose na pojam degradacije. Degradacija tla je u biti smanjivanje kvalitete tla uslijed promjene svojstva tla. Zajedničko ovim navedenim procesima koje vidite na ekranu je utjecaj čovjeka koji djeluje negativno na plodnost tla, obično u želji za većim prinosima poljoprivrednih kultura. Iako utjecaj čovjeka nije jedini uzrok degradacije tla, na njega ipak možemo utjecati. Primjerice, promjenom načina obrade tla i proizvodnje hrane. Na prirodne čimbenike degradacije tla, poput obilnih padalina ili nagiba reljefa ili klimatskih promjena, ipak teže možemo utjecati. Pa pogledamo koji su to najvažniji oblici degradacije tla. To su dezertifikacija, odnosno širenje pustinja. Zatim salinizacija, zaslanjivanje tla, laterizacija, ispiranje hranjivih tvari, te erozija, odnošenje površinskih čestica tla. Fotografije u nastavku upućuju na jedan od vodećih procesa degradacije tla, dakle ili na dezertifikaciju, ili na salinizaciju, ili na laterizaciju. Ova prva fotografija očito pokazuje tlo kojem prijeti širenje pustinje. Radi se dakle o dezertifikaciji. Ovaj proces ubrzava sječa šuma, prekomjerna ispaša stoke ili nepravilna obrada tla. Ova fotografija prikazuje tlo na čijoj površini vidljiva kristalizacija soli, što nas navodi na zaključak da se radi o procesu salinizacije, koja je posljedica navodnjavanja slanijom vodom. Sljedeća fotografija prikazuje tlo crvene boje. Crvena boja ovog tla nas navodi na zaključak da se radi o laterizaciji, to jest o povećanom udjelu željeza u tlu. Za domaći rad proučite prikaz i odgovorite na pitanje kako možemo spriječiti degradaciju tla. I na samom kraju današnje video lekcije jedna fotografija koja prikazuje snalažljivo rješenje protiv erozije vjetra. Naime, jedan poljoprivrednik u Australiji, suočen s velikim problemom erozije tla vjetrom, dosjetio se neobične ideje. Kako bi zaustavio ubrzavanje vjetra, stvorio je uzorak na tlu koji predstavlja mnogo različitih grebena, koji su svi nagnuti pod kutom od 90 stupnjeva, nešto poput koncentričnih kvadrata. Na taj način vjetar u bilo kojem smjeru ne može ići daleko prije nego udari u greben koji ga usporava. Eto, s ovom idejom o koncentričnim krugovima i grebenima u zaštiti erozije tla, lijepo vas pozdravljam i doviđenja.